Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Nakon konstrukcijske, zgrada na Trgu hrvatskih branitelja ide u cjelovitu obnovu, poručuju iz grada Bjelovara. Za taj projekt grad Bjelovar na natječaju Nacionalnog plana oporavka i otpornosti dobio 100% financiranje, odnosno nešto više od 10 milijuna eura. Grad Bjelovar nastavlja s povlačenjem sredstava iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ovog puta riječ je o dobivenih 10 milijuna eura za projekt cjelovite obnove zgrade na Trgu hrvatskih branitelja. Neću reći povijesni dan, ali po iznosu novca koji nam je upravo odobren, ovdje ispred mene je ugovor za jednu od najvažnijih zgrada grada Bjelovara, ne samo u kulturnom, povijesnom i baštinskom smislu, nego i o zgradi koja će, vjerujte mi, bez imalo pretjerivanja, bit simbol novog, modernog, dinamičnog bjelovarskog gospodarstva 21. stoljeća. Ovih 10 milijuna eura čini se kao ogroman novac koji će se vrlo brzo u sljedeće godine već realizirati na našem području našeg grada, ali ono najvažnije da će ova zgrada upravo značiti to što sam i rekao, dakle zgrada digitalno-inovacijskog huba, zgrada u kojoj će se razvijati najmoderniji oblik visokih tehnologija i poduzetništva grada Bjelovara. Od osnutka 2008. mi smo predodređeni za STEM područje, znači imamo mehatroniku, sestrinstvo i računarstvo. Naši studenti su visoko zapošljivi u ovakav jedan digitalni inovacijski hub. Sigurno je jedno prekrasno mjesto, barem po nacrtu, vidjet ćemo kako bude u stvarnosti, koji će povezivati stručnjake iz navedenih područja za razmjenu iskustava, znanja, predavanja, kongresa i bilo što je potrebno našem veleučilištu i gospodarstvu grada Bjelovara općenito. Mi imamo ovdje jednu povijesnu građevinu, vrlo važnu bjelovarsku građevinu, našu ljepoticu, jednu od najljepših objekata, kao što je već rekao gradonačelnik u gradu, gdje smo mi u jednoj jako dobroj suradnji sa našim konzervatorskim odjelom došli do rješenja koje u principu spajaju tu povijest i ono što je, što su današnji nekakvi standardi, znači imamo jednu modernu multifunkcionalnu građevinu sa najmodernijim sustavima grijanja, hlađenja, ventilacije, klimatizacije. Zadovoljavamo sve moguće standarde, znači zgrada gotovo nulte energije. I u ovom objektu imamo taj jedan atrij koji će postati jedan prostor koji će i građani koristiti. Znači, taj objekat će biti otvoren za javnost, jedan prostor koji će biti radni prostor za razvoj poduzetništva, a opet s druge strane i objekat koji će živjeti zajedno sa građanima upravo zbog te nekakve svoje multifunkcionalnosti. Prije početka cjelovite obnove potrebno je proći i nekoliko javnih nabava. Sukladno Zakonu o javnoj nabavi mora ići veliki postupak javne nabave, iznos veći od 5 milijuna i 100 tisuća eura. I nakon toga ćemo potpisati ugovor. Evo, gradonačelnik je rekao u veljači, ja se iskreno nadam da će to biti tada. Ne. To je to, oko ostalih projekata očekujemo za studentski dom i za Sokolanu potpisivanje ugovora kroz neki tjedan, dva. Ovo je išlo vrlo brzo, za mjesec dana smo dobili rješenje, što evo, pohvaljujem Ministarstvo kulture, i kroz neki dva tjedna ćemo prijaviti zgradu 15. i starog zatvora. Natječaj je otvoren do kraja mjeseca, a zatim će slijediti ugovaranje i provedba ovih projekata. Sisačka udruga KAS 2002. kontinuirano provodi program terapijskog jahanja za sve osobe s invaliditetom. Uspješni su bili u provedbi brojnih programa sve do 18. svibnja 2023. kada su prostori udruge uništeni usred poplave. Prije 5 mjeseci Sava je poplavila cijeli prostor udruge i uništila skoro sve što je u 20 godina postojanja udruga stvorila. Kada se Siskom proširila vijest kako je tog jutra 18. svibnja, pod snagom nabujale Save propustio nasip u sisačkom naselju Galdovo i potopio prostor na kojem su uz udrugu za terapijsko jahanje KAS djelovale i druge humanitarne udruge, nitko nije očekivao apokaliptične prizore koji su nas tamo zatekli. U manje od sat vremena uništeni su prostori KAS-a godinama s ljubavlju uređivani. No svi terapijski konji, a grupu je činilo 5 konja i 1 poni, spašeni su. Više od 5 mjeseci kasnije, tada tajnica KAS-a, a danas predsjednica udruge, i dalje se bori s emocijama. Mi smo u tih 5 mjeseci očistili prostor od mulja, od smeća, popravili smo dio ograda koje su se mogle popraviti, raskrčili, znači sve pobacali što je bilo u prostorima, od alata, od opreme, od namještaja,
I sad stojimo, čekamo, jer nemamo sredstva za popravljanje objekta, nemamo igraonicu, dolazi zimski period gdje se terapije ne mogu odvijati pa se rade u igraonici. Znači to sad stoji i čekamo. Čekamo da neko kaže pomoće vam, ali nažalost nema pomoći. Pomoći koja je nasušno potrebna udruzi, koja je mnogim osobama s invaliditetom život učinila boljim i ljepšim. Upitna je provedba projekta mahom europskih. Mi imamo problem i sa pravdanjem projekata, jer nam je dokumentacija uništena. Neke stvari što smo i završili ili poslali dokumentaciju, sad nas traže pojašnjenje, toga nema. Znači, to je veliki problem, nema nikakve dokumentacije od postojanja udruge, statuta, rješenja. Ni toga nema, to ćemo morati, ali krenuli smo pred tjedan dana s terapijama. Korisnici se pomalo vraćaju, nakon 5 mjeseci bez terapije, to je za njih bilo jako teško. Mnogi su stagnirali, nego su nazadovali. Sad se pomalo vraćaju, ali nadamo se da ćemo u narednom nekom periodu bar krenuti od igraonice, igraonicu riješiti i onda pomalo cijeli objekt dalje sanirati. U prostoru ima jako puno još vlage, ima gljivice, prostor je propusan, znači izolacije nema nikakve. To kad bi se i riješila vlaga, vi morate izolirati jer nema smisla grijati ako je sve šuplje. Stolarija je uništena. Prostori udruge zjape prazni i čekaju čvrstu majstorsku ruku koja će pomoći urediti bar ulazni hodnik i prostoriju nekadašnje igraonice, jer terapijsko jahanje s nestrpljenjem čekaju brojni korisnici. Prije same poplave bilo 60 korisnika, djeca s teškoćama, tu je nešto bilo i odraslih invalidnih osoba. Sad ćemo vidjeti, kažem, pomalo se vraćaju, pomalo zauzimaju termine, ali imamo jednog konja manje, jer konje u jednom periodu kad smo morali ih ponovo izmjestiti, ozlijedio nogu, on je još uvijek na liječenju u Zagrebu. Nadamo se da će sve biti u redu. Do sad su plaćeni računi 4000 eura. Ali to je do 30.9. za 10. mjesec idu drugi računi. Iako se neumoljivo svakodnevice nadvija nad ovu udrugu poput oblaka koji prate jesen i zimu, nada kako će pomoć dobrih ljudi doći još je prisutna, jer pomoć ova udruga svakako zaslužuje. Nakon što je protekli godina općina Križ uložila unutrašnje uređenje doma u Johovcu, kao i u postavljanje nove stolarije na njemu te novog krovišta, ove godine energetski obnovljena je fasada na tom društveno vatrogasnom domu. Općina Križ je ove godine nastavila uređivati društvene i vatrogasne domove po svojim mjesnim odborima. Ulaže se poglavito u onim naseljima diljem općine Križ gdje je to jedino centralno mjesto okupljanja. Znamo u zadnje vrijeme da je tendencija takva da ljudi sve više imaju potrebe za korištenje tih društvenih vatrogasnih domova, pa iz toga i ja smatram da nije uzaludno ulagati u takve objekte. Na području općine Križ tako je među ostalim nastavljeno uređenje društveno-vatrogasnog doma u Johovcu. Vrlo aktivnog vatrogasnog društva, nakon nekoliko godina što smo ulagali i u krovište i u nedavnu stolariju, došla je na red i toplinska izolacija fasade, time je energetski obnovljen u potpunosti ovaj društveni vatrogasni dom, na korist dakle i stanovnicima naselja Johovec, ali naravno samim vatrogascima koje su najaktivnija udruga ovdje u ovom selu. Za novu fasadu na društveno-vatrogasnom domu u Johovcu utrošeno je nešto više od 15.000 eura, što je financirano iz proračuna općine. Načelnik Magdić istaknuo je da su mještani Johovca željno iščekivali svaku fazu uređenja svog mjesnog doma. Zadovoljni su, ja sam prije dugog niza godina postao kum zastave kao načelnik općine ovog DVD društva. Oni su vrlo aktivni, imaju bogatu vatrogasnu povijest u segmentu dobrovoljnog vatrogastva, pa samim time to je na neki način zahvalnost i priznanje oduživanje njima za sve što su učinili za općinu Križ i za vatrogastvo, ali i nekim drugim aktivnostima. Uređenje mjesnih domova po naseljima općina Križ u njima nastoji osigurati barem jedan adekvatan prostor za društvene aktivnosti, što sigurno doprinosi opstanku tih naselja te ostanku tamošnjih stanovnika u njima. U sklopu projekta Artupunktura u Dubravi u galeriji Vladimir Filakovac otvorena je izložba akademske slikarice Sanje Jureško pod nazivom Izlaz, kojom umjetnica želi prenijeti svoju strast prema moru i prirodi kroz svoja djela,
a istovremeno nam omogućiti priliku da zajedno s njom zaronimo u svijet morskih tajni i ljudskih emocija. Sanja Jureško, talentirana slikarica s iznimnom strašću prema moru, predstavila je svoju izložbu pod nazivom Izlaz, koja će zasigurno očarati ljubitelje umjetnosti i prirodne ljepote. Slikarski interes i opus ove umjetnice oduvijek je bio usmjeren na prirodu mora, a kroz ovu izložbu umjetnica nas vodi na duboko emocionalno putovanje kroz morske dubine. Izložba se zove Izlaz i prikazane su 12 slika iz te moje najnovije serije. Slike predstavljaju nebo, prikazano iz perspektive dubine mora. Sve su slike nastale u Supetru na Braču, gdje mi je atelje i gdje živim. Taj motiv mora je nešto što je konstanta u mom radu. Od kad sam diplomirala se bavim sa tom temom, ali tema je zapravo drugačija iz ciklusa u ciklus i najčešće je ona neka metafora životna o kojoj razmišljam. Prepoznatljiv umjetnički pristup Sanje Jureško, gdje podvodne autorske fotografije služe kao inspiracija za njena slikarska djela, postaju njezin intimistički dnevnik njezinih raspoloženja. Marljivo je dokumentirala morske mjene u svim vremenskim uvjetima, hvatajući trenutke koje će kasnije prenijeti na platno. Kroz ovu umjetničku tehniku Sanja Jureško pomaže posjetiteljima uroniti u morske dubine i osjetiti tajanstvenu nutrinu mora. Pa Sanja Jureško dugi niz već godina propituje temu mora. Kako je sama iz Rijeke, normalna stvar je da je to tema koja je oduvijek privlačila, ali zanimljivo je upravo ovom ciklu za kojeg smatram da je doslovno izbrusila i napravila je taj jedan raskorak od drugih autora koji također vole raditi temu mora. I jedan od tih razloga prvo je što je ona i fotograf, bavi se fotografijom, tako da dio tih slika prvo je fotografirala da bi zatim likovnim postupkom prenijela na platno. Ono što je također zanimljivo iz blizine, oni djeluju baš slikarski rađeno, vidi se taj jedan ekspresivni potez, dok iz daljine djeluju doslovno kao fotografija. No Izlaz je više od običnog prikaza morskih dubina. Kroz svoje slike Sanja Jureško unosi svoju vlastitu introspekciju i duboka razmišljenja. Slikajući tišinu dubine mora, ona nas vodi u najskrovitije spilje vlastitih previranja i razmišljenja. Njezino umjetničko djelo postaje putovanje duboko u ljudsku psihičku i emocionalnu nutrinu. No za razliku od dosadašnjih opusa u kojima je uranjala u površinu mora gola ženska tijela i znala je raditi autoportrete, ovoga puta unutra se nalaze predmeti koji odašilju trenutno stanje društva u svijetu. Ovaj put je stavila predmete koji praktički plutaju i koji će na kraju završiti na dnu mora, a to su recimo elementi kao što je barbika koja na neki način simbolizira to materijalno društvo na koje je progutalo cijelu ovu civilizaciju. Zatim tu je audio kazeta koja na neki način simbolizira sva ona nekakva sjećanja koja također polako zaboravljamo, pa sve do prezervativa koji je praktički nevidljiv, poput meduze se kreće po toj površini, koji također asocira na jednu depopulacijsku Europu. Nažalost, sve manje djece, sami smo svjesni tih velikih problema, jer bez djece nema civilizacije. A tu je i krunica kao element tog istoduhnog propadanja. Među tim predmetima je i najpoznatija ženska lutkica na svijetu. Ona meni simbolizira nešto pozitivno. Neki predmet koji je apsolutno pozitivan. Jer kad si dijete u igri, tada je sve samo igra, cijeli svijet je samo igra i tada si sretan i zaštićen i ono samo svoj. I tu sam htjela taj osjećaj prenijeti na tu površinu mora koja je zapravo pogled prema tom izlazu, prema nebu. I na kraju treba istaknuti kako Sanja Jureško doživljava more kao metaforu za život. Kroz slike ona prenosi snagu i ljepotu prirode, ali istovremeno i njezinu neuhvatljivu tajanstvenost. Uzbudljivo i šaroliko kulturno događanje obogatilo je grad Zagreb, privlačeći brojne obitelji i male avanturiste u potrazi za umjetničkim doživljajem. Fakin teatar i Centar mladih Ribnjak zajednički su pripremili čarobnu predstavu pod nazivom Tonček i Barbara, koja je oduševila mališane i njihove roditelje. Centar mladih Ribnjak proteklog je vikenda bio ispunjen dječjim smijehom. Naime, odigrana je predstava Tonček i Barbara. Priča prati tvoje djece, Tončeka i Barbaru,
s potpuno različitim sklonostima i interesima. Sudbina ih spaja kada Barbara izgubi svoju mačku u čudnom mjestu zvanom Zlomisleći. Predstava nosi značajne poruke i simboliku prilagođenu najmlađima. Zapravo mi se tu dotičemo jako puno tema od tipa, ne znam, ono, vršnjačkog nasilja, nenasilnog i empatičnog razrješivanja konflikata, ali prvenstveno mi je zapravo cilj ispričati jednu zabavnu, dinamičnu priču za koju se nadamo da će se djeca moći angažirati, potencijalno poistovjetiti. Predstava je premijerno izvedena u lipnju 2022. Izvedena je u vrtićima i školama nekoliko desetaka puta i uvijek iznova oduševljava mališane. Reakcije su super, to je zapravo najslađi dio ovog procesa. Ono, svaka publika je drugačija, ali sva djeca uvijek reagiraju i zapravo onda sukladno tome predstava zapravo svaki put drugačija i zato neki se čak i vraćaju i gledaju je više puta i onda nam kažu kako su, kao da su gledali dvije predstave. Fakin teatar, poznat po svojim kreativnim i edukativnim predstavama, najavio je bogat program događanja tijekom studenog. Mi imamo Ćelavu ledu, koja je zapravo nastala kao naš diplomski ispit i ona je, spada srednje škole i stariji, normalno od srednjoškolaca. Kombinacija je Krleže i Joneska i zapravo izvrsna komedija za provest večer u kazalištu. Imamo španjolski komad u kojem igraju Alma Prica, Sreten Mokrović, Matija Čigir, Ana Vučak Veljača i ja. I to je po tekstu Jasmine Reze, koji se nije nikada igrao u Hrvatskoj. Izvrsna drama o obiteljskim i profesionalnim odnosima, koja će biti na rasporedu 3. studenog, a na stranicama Centra mladih Ribnjak dostupni su detaljni rasporedi predstava koji dodatno obogaćuju kulturnu ponudu Zagreba. Napuštenim mačkama u Hrvatskoj pružena je nova šansa za sretniji život u sklopu jedinstvene javne akcije Udomljavanje fora. Ovaj edukativni događaj, održan na glavnom zagrebačkom trgu, okupio je entuzijastične zaljubljenike u životinje, ali stručnjake iz Grada Zagreba i skloništa za nezbrinute životinje Grada Zagreba, te udruge Prijatelje životinja, Hrabre njuške i Prava šapa pod zajedničkim nazivnikom Mačke u gradu. Održana je još jedna humanitarna akcija Udomljavanje efora, koja je ovoga puta postavila fokus na važnost sterilizacije mačaka i pravilnog pristupa prema slobodno živućim mačkama. Ovo nam je druga ovogodišnja akcija, evo jako smo sretni sa super vremenom, zato što smo ovaj put doveli i mace na trg, to inače nemamo, običaj mace nisu baš ono za to, međutim danas su udruge s nama i Prava šapa, Hrabre njuške, Prijatelji životinja, sve one udruge koje najviše u gradu rade na zbrinjavanju maca i na njihovim sterilizacijama, što nam je danas tema. Naime, prema stručnjacima, sterilizacija mačaka ključna je u borbi protiv patnje ovih životinja, koje se često suočavaju s opasnostima života na ulici. Puno mačaka je napušteno, a dok žive na ulici stalno kote mlade koji ugibaju vani i zapravo najviše što mi radimo je kastriramo vanjske mace kako bi bilo što manje napuštenih neželjenih životinja vani. Metoda Uhvati, kastrira i vrati, predstavljena na ovoj akciji, pokazala se učinkovitom i nužnom u gradovima i općinama. Ona omogućuje kontrolirano smanjenje populacije na ulicama, smanjenje rizika zaraze virusnim bolestima te smanjenje broja neželjenih mačića koji često završe tragično. Plan je napraviti sklonište za mace i onda građani misle da će to biti jedno mjesto u koje će se sve gradske mačke staviti, što apsolutno neće biti moguće nikako, i zato su sterilizacije najvažnije stvari. Tako je u cijeloj Europi, imamo te TNR, znači uhvati, sterilizira i pusti projekte, i to je ono što i mi u našem gradu radimo. Jedino one mace koje su ozlijeđene, bolesne, ostaju znači u skloništu. Trenutno je u procesu završetka oporavilište i nakon toga je na redu ishođenje dozvole za funkcionalno sklonište u Dumovcu. Svaka sterilizacija i svaka nova obitelj koja odluči pružiti dom napuštenoj mački čine svijet ljepšim i humanijim mjestom. Želim vas pozvati da se javite udrugama, skloništima, ima toliko predivnih životinja koje čekaju svoje domove i zapravo jednako vrijede kao i one koje ćete možda htjeti kupiti. Slijedi pregled kratkih vijesti. Nakon višemjesečnih zahtjeva, grad Popovača uoči blagdana svih svetih na mjesnom groblju u Voloderu rekonstruirao je dio tamošnje pješačke staze. U ovoj etapi rekonstruirana je pješačka staza od objekta mrtvačnice do novog dijela groblja u Voloderu. Ti radovi bili su neophodni jer je taj dio staze koji je bio betonski bio u iznimno lošem stanju.
pa je staza sada preasfaltirana, a postavljeni su i rubnjaci, te je uklonjena i dotrajala zelena živica, koja će se zamijeniti novom ogradom. Agencija lokalne demokracije Sisak poziva organizatore volontiranja s područja Sisačko-moslavačke županije da dostave fotografije svojih volonterskih programa koje su provodili tijekom 2023. Naime, Agencija lokalne demokracije Sisak u suradnji s gradom Siskom, a u okviru svog programa Volonterski centar Sisak postavlja 8. izložbu fotografija volonterskih programa pod nazivom Rastemo zajedno. Cilj izložbe je prikazati različite mogućnosti za volontiranje na lokalnoj razini te dati vidljivost naporima da se kroz volontiranje doprinese razvoju i poboljšanju kvalitete života u zajednici. Otvorenje izložbe je predviđeno uoči 5. prosinca kada se obilježava i Međunarodni dan volontera. Tijekom otvaranja izložbe dodijelit će se i volonterske nagrade grada Siska za 2023. Rok za dostavu fotografija i prijavnice je 13. studenoga do 12 sati. Do 17. studenog grad Novska ima otvoren javni poziv namijenjen za udruge u kulturi te za vjerske zajednice. Tim natječajem koji je objavljen na sam dan grada, znači na Lukovo 18. listopada, utvrđeno je da udruge iz područja kulture mogu predložiti projekte koji se tiču nabave opreme, a vjerske zajednice mogu prijaviti projekte koji se tiču uređenja sakralnih i drugih vjerskih objekata. U sklopu tog javnog poziva grad Novska u proračunu ima predviđen iznos od ukupno 11.900 eura. Kako je u javnom pozivu navedeno, grad namjerava u sklopu njega ukupno sufinancirati 5 programa. Svi detalji oko tog javnog poziva mogu se saznati na web stranicama grada. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak vikenda.